Centar za karijere mladih Dubrovnik, koji uspješno posluje već 5. godinu, danas je pokrenuo projekt pod nazivom Ujedinjene generacije. Predsjednik centra Marko Žmirak objašnjava kako je cilj novog projekta premostiti međugeneracijski jaz između umirovljenika, mladih volontera i lokalnih udruga. Kako mi, mladi, možemo utjecati na život starih. Želimo im poboljšati njihovu svakodnevnicu, pogotovo jer se radi o jednoj marginaliziranoj skupini. Stoga da mislim da ovaj projekt je došao u pravo vrijeme, budući na cjelokupnu situaciju, mislim da je super da smo sada upravo u provedbi ovakvog projekta koji će obogatiti lokalnu zajednicu. 8 stalnih i 8 volonterskih članova Centra za karijere mladih Dubrovnik ovim projektom pokušat će omogućiti kvalitetniji suživot i suradnju svih dobnih skupina u gradu Dubrovniku. U sklopu ovog projekta provodimo čitav niz aktivnosti. Neke od aktivnosti su, recimo, imamo ples sa umirovljenicima, imamo aktivnosti koje se tiču nordijsko šetanje, zdrav život, aerobik, yoga, treninzi, radimo i musical sa umirovljenicima, radit ćemo i snimanje radijskih emisija sa umirovljenicima koji će oni sami voditi. Mi imamo boćarski turnir, ribarski turnir. Koordinator projekata Emilio Butigan pojašnjava kako je ovaj projekt vrijedan skoro 2 milijuna kuna, financiran gotovo u potpunosti iz Europskog socijalnog fonda, čak 85%, dok se ostalih 15% financira iz državnog proračuna. Projekt se provodi 24 mjeseca, na projektu će sudjelovati 6 partnera uz nas kao prijavitelje. Provest ćemo 280 aktivnosti za krajnje korisnike, to je za naše umirovljenike, te očekujemo uključivanje minimalno 250 umirovljenika. Iz Centra za karijere mladih objašnjavaju kako je u tijeku pripremna faza aktivnosti i edukacija koje bi se trebale održavati tijekom prosinca ove godine. Nadaju se kako će ovim projektom podići svijest o problemima umirovljenika u našem gradu i time ih aktivno uključiti u lokalnu zajednicu.